Zahvaljujući prirodnim ljepotama kojima obiluje i divljim konjima, Livno zadnjih godina postaje jedno od turističkih potencijala Bosne i Hercegovine. U gradu bogate povijesti, tradicije, kulture, kulturnog nasljeđa i svega onoga što ga svrstava u atraktivnu turističku lokaciju, otvoren je turistički ured u kojem će posjetitelji moći dobiti sve potrebne informacije, ne samo o mogućnostima smještaja u Livnu, nego i o svim aktivnostima i mogućnostima koje Livno nudi. Da Livno u turizmu ima ogromnu perspektivu, ima puno mogućnosti, puno toga za pokazati i evo vjerujem da ćemo svi mi zajedno, prije svega kao što sam rekao i u obraćanju, biti podrška ovom uredu ovdje, turizmu grada Livna. Tek sada na nama je pravi rad, priprema promotivnih materijala da se pokažemo ne samo u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, već i u svijetu da je Livno doista jedna prava, atraktivna turistička destinacija. Turistički ured je zamišljen kao jedan turistički info, svakodnevno dostupan za informacije posjetiteljima, također za informacije svim našim poduzetnicima koji su neizostavan dio turističke ponude i odnosno poduzetničkog života grada Livna. Razna su prirodna, ali i druga bogatstva onoga što Livno nudi. Livno ima bogatu turističku ponudu od svoje prekrasne prirode koja nas izdvaja, rekla bih, bogatu kulturno-povijesnu baštinu. Imamo naše prekrasne adute, to su livenski divlji konji, a naš brend livenski sir, ona se izdvaja u cijelom svijetu. Livenski sir i divlji konji kao perjanica livenskog turizma nudit će se turistima u turističkom uredu grada Livna, ali su brojni i drugi aduti kojima će se pokušati privući turiste iz cijelog svijeta. Da Livno treba gurati priču gastronomsku i aktivni turizam koji je zaista jako popularan, koji ima sve više i više maha, a turisti koji upravo kako reći, koriste taj aktivni turizam su većinom turisti koji imaju dublje džepove, odnosno veću platežnu moć. Otvaranjem turističkog ureda grada Livna napravljen je korak ka daljnjem uređenju turističke djelatnosti na području Livna, ali i ostatka županije. Trebamo urediti propise, prije svega zakon o turizmu, turističkim zajednicama, kako bi se krenulo i sa naplatom boravišnih pristojbi koji u ovo posjetama, sve masovnijim i većim posjetama grada Livna sigurno nisu zanemarive i mogu biti jedan dodatni podstrek svim turističkim zajednicama, ne samo grada Livna, već i drugih sredina u našoj županiji. Dodajmo da je ukupna vrijednost projekta, koja se odnosi na uređenje i pokretanje turističkog ureda grada Livna, veća od 70.000 maraka. Veliko ulaganje, ali čini se ništa u odnosu na svu financijsku dobit koju bi Livno u godinama koje dolaze moglo uprihoditi od turizma.